predsjednik Ustavnog suda Jadranko Crnić doktoru Tuđmanu, hrvatskom predsjedniku, stavlja predsjedničku lentu, znak predsjedničke časti i znakovlje državnog poglavara Republike Hrvatske. Kao što ste vidjeli, predsjednik Ustavnog suda koristio se prigodom da prvi čestita. Ova lenta znak je časti predsjednika. Ova lenta državno je znakovlje predsjednika Republike Hrvatske. Proglašavam da od dana 12. kolovoza 1997. preuzimate u vašem drugom predsjedničkom mandatu sva prava, sve dužnosti, sve obveze predsjednika Republike Hrvatske. Dopustite da vam kao predsjednik Evo ga, jedan lijepi ceremonijal. Da, vidjeli smo prisegu, vidjeli smo ovaj puta, gospođo Privora, vidjeli smo dva fina gospodina. To su Franjo Tuđman i pokojni Franjo Tuđman i pokojni Jadranko Crnić. A u nedjelju ćemo na sceni vidjeti dvije dame. Gospođu Omejec i vidjet ćemo naravno našu predsjednicu, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Ali dajte nam sad recite što će biti s lentom. Ovo je bilo po ljeti, ovo je bilo u kolovozu, sad je vani zima, gospođa predsjednica će nositi kaput. Neki kažu da kad se nosi kaput da onda lenta ne ide. Sad da naši gledatelji čuju kako će to biti. Ovo je bilo 5. kolovoza na 97. na drugu obljetnicu Oluje. Da, bilo je ljeto i sve je bilo puno jednostavnije. Sad je zima, bit će -5 koliko su predvidjeli, nosit će se kaputi, na kaput se lenta ne nosi. Prema tome lente neće biti. Hoće li biti u protokolu na neki način? Na neki način će biti, ali se neće nositi. Neće se nositi lenta. Da. Ono što je ajde mi dozvolite ne reći kako će biti. Da ostavimo nešto. Pa dobro, evo možemo reći. Ona će biti. Dakle, lenta postoji. Ona je u uredu predsjednika. Ona od nikud ne dolazi, nego iz ureda predsjednika. Jel? I naprosto će se predati predsjednici lenta, jer je to obilježje časti predsjednika države. Znači, ipak će je primiti? Ona će biti u prikladnoj ambalaži, ajmo reći, jel? U jednoj prozirnoj kutiji. A kome smeta lenta? Mislim, nikom ne smeta. Zašto predsjednici Mesić i Josipović nisu nosili lentu? Predsjednik Mesić je izričajno rekao ja je nosit neću. Ja njemu velim, predsjedniče, ali kršite zakon. Kršim ga ja, ne kršiš ga ti. On je bio direktan i otvoren. A predsjednik Josipović je to uvijeno rekao da je to nije u skladu s vremenom u kojem živimo. Što vjerojatno isto nije... Tu je zapravo pošteniji bio Mesić, njemu se to ne sviđa. Naravno, on je rekao ja nosit neću i gotovo, nema tu priče. Ne mogu ja nikog prisiliti. I lijepo mi kaže, ja kršim zakon, ne kršiš ti i gotovo. To je sva priča bila gotova i nije ju nosio. Predsjednik Tuđman je nosio lentu i u drugim prigodama, recimo kad bi dodjeljivao odlikovanja. Ima, u zakonu o lenti, točno u tom zakonu o kojem smo govorili, ima u članku 20, članak 25 i članak 26 se odnosi na lentu i u tom članku 26 piše kad se lenta nosi. To možemo gledateljima i pročitati. Evo, dajte molim vas da čuju ljudi. Ako je potrebno da čuju ljudi jer je sve određeno, tako da nema previše priča kad je sve rečeno. Evo, to je članak 26 gdje kaže da se predsjednik Republike Hrvatske nosi lentu u posebnim svečanim prilikama koje su vezane uz predstavljanje Republike Hrvatske. Pa pod A, na dan državnosti, pri predaji priznanja, znači po ovom zakonu, neki dan kad je predsjednik Josipović predavao odlikovanja i priznanja, trebao je nositi lentu po ovom zakonu. Inače, dajte mi recite, baš, evo, ja sam gledao te scene predaja odlikovanja,
to je u uredu izgledalo kao da je tamo nekog voda donijela. Oni nisu nimalo svečano. Po meni malo svečano, a to je jedan vrlo svečani. Ajmo nabrojati još dalje. Kod akreditiranja diplomatskih i konzularnih predstavnika, znači kad veleposlanici predaju vjerodajnice, tad se isto nosi lenta, i u drugim svečanim prilikama. Tako kaže zakon. A ovo po meni nije ceremonijalno apsolutno odrađeno dostojanstveno, što je trebalo biti, jer nije bitno dobiti nešto. Bitno je i kako se to nešto daje. Od dara, pa da ne kažem do odlikovanja. To je prestrašno na šta je to izgledalo. To je trebalo biti jedan normalni red unutra, da su posloženi dobitnici, da je posložena njihova obitelj normalno. To je sve skupa tuto i da su postavljeni oni koji su zaduženi, znači komisija za odlikovanja i to. Je se, gospođo, iz toga zapravo vidi koliko oni poštuju svoju zemlju kada ne poštuju te običaje, te simbole? Ajmo reći da se može iz toga puno iščitavati, pa baš zato treba biti dorečeno. Da nema nepravilnih iščitavanja, a ovdje se bojim da su ispravna iščitavanja. Ne smije se postupati tako prema jednom odlikovanju koje dodjeljuje predsjednik države. To je hrvatsko odlikovanje koje dodjeljuje predsjednik države. Recimo, Ejup Ganić je dobio odlikovanje. Da bi on dobio naše odlikovanje, morala je biti procedura diplomatska napravljena. Odnosno, on je morao dobiti dozvolu od svog predsjednika da može primiti naše odlikovanje. I pa onda mu se ne može ovak samo uručiti, bez obzira na dubioze, je li on trebao dobiti, ili on nije trebao dobiti. To je već stvar politike i stvarnosti. A to s lentom, jer se iz toga može iščitavati mržnja prema Hrvatskoj? Pa ne bih rekla prema Hrvatskoj. Iz takvih napisa, komentara, ruganja. Ali svakako cijelo to vrijeme je bio jedan animozitet prema nečeme što su oni zvali tuđmanština, ali nije. To nije. To je naprosto ceremonijal koji je propisan i koji je bio određen. Onda su trebali promijeniti lijepo i napisati ceremonijal drugčiji, pa bi se onda to poštivalo. Red mora biti nekakav pravilnik kako se šta radi. Neki kažu da je detuđmanizacija isto što i dekroatizacija. U slučaju lente mogli bi se složiti s time? Lenta je jedan od predsjedničkih obilježja. A državni obilježi mogla bi se složiti više s tim ako bi se zadiralo u obilježje države. A to su zastava, grb i himna. A ovo su obilježja predsjednika. Oni nisu nosili ni predsjedničku zastavu. Dolišto predsjednička zastava je u uredu predsjednika bila istaknuta i to u onom ulaznom holu gdje se daju izjave za tisak i u sjevernom salonu gdje se održavaju sastanci i vani na stijegu. Ali mi smo nekada, kad je bio predsjednik Tuđman, gdje god je on išao, nosili zastavu i u trenutku kad on ulazi u taj objekt, zastava njegova predsjednička se ističe i kad on izlazi, ona se mora skinuti. Ona ne može sad ostati još. I to nam je, moram reći, predstavljalo problem. Znate, i dosta zastava su ostavili pojedini kao uspomenu, a to su vrlo skupe svilene zastave i teške za izradu. Da. A kako komentirate kod ove prisege? Evo, pokojni predsjednik Tuđman nije zaboravio da je on predsjednik Republike Hrvatske. Predsjednik Josipović, bivši predsjednik, je zaboravio da je on predsjednik Republike Hrvatske. On je prisegnuo samo da je predsjednik Republike. Da, bilo je dosta priče. Je li to kiks? Onako, protokolarno? Ja ne znam šta je to, ali svakako je propust veliki i po svim našim laičkim razmišljanjima trebalo je napraviti da sutradan u parlamentu ponovi prisegu, jer za puno manji propust je američki predsjednik ponovio prisegu. Sad ćemo još kratko prije reklama vidjeti kako je to bilo 30. svibnja 1990. ne na Markovu trgu vani, nego u Hrvatskom saboru. Tada se on zvao Sabor, mislim, Socijalističke Republike Hrvatske. Mi smo namjerno to potpisali Hrvatski državni sabor. Da vidimo kako je tada izgledala lenta. Sada molim predsjednika Sabora, doktora Žarka Domljana, da podijeli predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu, hrvatsku lentu kao znak predsjedničke časti.